Mislim, ako hoćeš imati bolje odnose, ti trebaš svjesno razviti neke navike u braku. Ne može biti dobar brak 40 godina ako to sve prepustiš nekom slučaju. Jer ono slatko sve ide na početku što je bilo. I ima baš strategije, ne znam, 7 navika uspješnih parova. A mogu vam reći koje su. Jedna je da minimalno imaš 15 minuta na dan sa svojim partnerom vremena za sebe prije nego što dođeš kući da sjedneš i popiješ kavicu i popričaš među sobom. To je jedna od navika. Onda bi trebao jedan put tjednom za 3-4 sata biti samo sa svojim partnerom i onda na mjesec dana minimalno 2 dana, 3 dana negdje da idete sami. I ima još tih malih navika. Nije to jednostavno. I onda, to je problem. Ti trebaš to planirati u svoj rokovnik. Ako ne planiraš, ono, kraj tjedna niste ni uopšte progovorili riječ sa suprugom. I ne to tamo mjesto što je... I to 10 godina. Onda nema više emocija, ne? Ok? Znači, na svakom području. Kako imate navike što se karijere tiče? Koliko termina prosjeku dogovorite? Kako regrutirate? Trebate tu nešto mijenjati. Ja? I to, tu je najviše posla. A pazite, jedna vrlo važna uputa. Nemojte sada, kad ćete razmišljati o navikama na različitim područjima, sad ću promijeniti što se tiče naviku u ovom području, pa u ovom području to ću promijeniti, pa u ovom, pa sve odjedno. Nemojte to raditi jer nećete uspjeti. Jer znanstveno su dokazali da nema veze koju naviku vi počnete primjenjivati. Bilo šta vi počinjete primjenjivati. Ili to na području zdravlja. Samo jedna navika koja može vama promijeniti život. I da to neka potrebna neka disciplina, ova samodisciplina, da trebaš biti samodiscipliniran. Samo ako jednu tu stvar radiš, tebi će se onda promijeniti i osobna i duhovna rast i promijenit će se ti produktivnost i emocije i odnosi sa suprugom i na poslu i karijeri i novac i tako dalje.